U ožujku, sa početkom vegetacije, pravo je vrijeme za berbu medvjeđeg luka. I zato sam se uputila na jedno mjesto uz rijeku gdje znam da uvijek raste u obilju. Mjesta na kojima medvjeđi luk raste uvijek su puna različite vegetacije i morate biti sigurni da znate što berete. Ponekad je lako zamijeniti medvjeđi luk za otrovnu đurđicu ili mrazovac. Ja ovu lokaciju pratim već godinama, pa znam da đurđica ovdje ne raste, no mrazovac raste samo nekoliko metara odavde. Vratili smo se kući taman na vrijeme prije kiše i sad je bilo vrijeme za pesto. Prvo medvjeđi luk treba oprati i malo očistiti od bubica i lišća. Malo ćemo ga narezati da se lakše može samljeti. Naribat ćemo sir i dodati medvjeđem luku. U medvjeđi luk dodajmo sir, orahe ili možete neke druge orašaste plodove,
limun, i sol. Kada se pesto malo usitnio, počnemo ulijevati maslinovo ulje. Usitnite do željene teksture. Kušajte da li je još nešto potrebno i začinite po želji. Ovakav pesto je odličan za punjeni kruh ili sa tjesteninom.